vas dežurni kirurg i šef kirurške službe KBC-a Zagreb. Okay. Evo za početak, što se jutros dogodilo, to jest koliko ljudi su, koliko osjećaju nešto vezano u vašem? Dakle, mi isto pratimo javno što se objavljuje, tako da smo već dolaskom jutros na posao saznali za ovu vijest. Bili smo već jutros spremni. Šestero teško ozlijeđenih je doveženo iz ove prometne kamere na KBC Zagreb. Jedan je došao upitno vitalno, dakle životno ugrožen, te je reanimacija išla tijekom transporta i tijekom dolaska nama, ali nažalost taj je rezultirao ozlijeđenih. Ostali su svi teško ozlijeđeni, dakle višestruke ozljede, što lokomotornog sustava, što intraabdominalnog, koji smo već u sali sa nekim od njih, ali smo otvorili dvije operacijske sale.